izvješća koja su javno objavljena sa makedonskih izbora i uočili smo da su oni dosta sadržajno oskudna. Isto i u vašem slučaju ministar financija propisuje pravilnikom obrazac, odnosno sadržaj obrasca za financiranje i naš prijedlog i preporuka je da svakako pri prvoj izmjeni izbornog kodeksa idete na dopunu, odnosno da se sadržaj tih izvješća detaljizira. Naša izvješća su neusporedivo detaljnija. Kod nas je, dakle, još samo reći, prije par godina vladajuća stranka bila kažnjena sa 3-4 milijuna kuna jer je zakasnila... Koliko? 5 milijuna, dakle to vam je skoro milijun eura, malo manje, zato što su zakasnili 2 dana s objavom izvještaja. Naravno, to je kasnije Ustavni sud rekao da to nije razmjerna kazna, ali su opet bili zakasnili pa su platili malo manji iznos, ali dakle nema nedodirljivi, ne smije biti nedodirljivi u zemlji, bilo da ste vladajući, bilo da ste oporba. I novinari stalno trebaju gnjaviti političare s tim pitanjima, tko vas financira. Ok, ljudi, stavili ste, ali, pa mislim, vi ste imali veliku kampanju, iskakali ste iz paštete, kod nas ima izreka, Daniela, naša veleposlanica će se sjetiti predsjedničkih izbora 2005. Znači, iskakali iz paštete znači da ste bili svugdje, imali ste veliku kampanju, onda ste stavili da ste potrošili jako malo. Dosađujte im, pitajte otkud vam novac, bez obzira da li se radi o opoziciji ili vladajućima.